O sveta Lucijo, čije ime znači svjetlost, s velikim pouzdanjem dolazim pred tebe, tražeći od tebe svetu svjetlost, koja će mi vratiti oprez u izbjegavanju putova grijeha i tame zabluda. Pomoću tvog milosnog zagovora molim te za milost da ozdraviš moj vid i moje oči i za očuvanje svjetla u mojim očima, kako bi uvijek bilo u skladu s Božjom voljom, a da ne ozlijedim svoju dušu. Dopusti, o blagoslovljena Lucijo, da poslije iskazanog divljenja i hvale za tvoju moćnu zaštitu na zemlji, uzmognemo se na kraju pridružiti k tebi u raju vječne svjetlosti božanskog janjeta, tvog milostivog zaručnika Isusa Krista. Amen.